Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz Karlobaga. Ja se nalazim ispred kapucinskog samostana u Karlobagu, koji je izgrađen 1712. godine. Ovaj samostan je jako lijep, otvoren je i može se pogledati tokom cijeloga dana. Grad Karlobag je lijepi hrvatski gradić smješten na obali Jadrana, koji se može uživati kako ljeti, tako u jesen kao i sada, a vjerovatno lijepo i zimi kada ugrije sunce. Ovaj grad se nalazi između Senja pa na pravcu Zadra. Turistička destinacija je vrlo omiljena, pošto se radi o manjem gradiću, gdje nisu prevelike turističke gužve, gdje navaljuju turisti koji dolaze iz svih europskih zemalja. Ja vas sada lijepo pozdravljam iz ovog prekrasnog samostana i do sljedećeg viđenja u Karlobagu. Lijep pozdrav!